tako i svim mojim suradnicima u Ministarstvu znanosti, ali lokalne uprave i samoupravne uprave koji su osnivači škola na uspješnom završetku ove školske godine koja nije bila jednostavna. Barem one prve njene dvije trećine su bile izuzetno zahtjevne, imali smo pandemiju, imali smo dva potresa. Međutim, sve skupa smo okončali, ja bih rekao, na jedno opće zadovoljstvo i najbolje što se moglo u dati prilika. Konačno, uspjeli smo okončati i ovu školsku godinu kao zemlja po anketama Svjetske zdravstvene organizacije sa najmanjim brojem dana nastave provedene online, što je sigurno veliko postignuće. I nadam se da ćemo u sljedećoj školskoj godini doći puno relaksiranije, mirnije i normalnije prolaziti kroz sve nastavne izazove. Generirat će se i smjernice i podaci i za fakultete učiteljske na koji način reducirati učenike učenike i svakako i za sam sustav. Dakle, svim učenicima, svakako onima koji su završili osme razrede i onima koji su koji će završiti i položiti maturu, želim puno uspjeha u daljem školovanju. Oni su svi skupa generacija koja je dosta trpila tijekom svog školovanja, ali je, ja mislim, i kroz taj zahtjevni oblik školovanja jako puno i naučila i siguran sam da će daljem školovanju biti uspješno i želim svima skupa buduću školsku godinu bez ovakvih prevelikih stresova, pandemija i ostalih.